Dobar dan i dobrodošli u hotelu Medena. Danas smo završili sa programom postenja i jedna od naših polaznica je bila gospođa Vladimira koja će nam više reći kako je ona to doživljavala i kako se osjeća sad. Pa ćemo joj pitati zašto si se uopće odlučila da dođeš na taj program? Odlučila sam se zbog toga jer sam prošle godine puno sjedila i pisala, udebljala se i izgubila svu kondiciju koju sam nekada imala. I svi znamo da treba vježbati i kako se vježba i da treba samo obučiti patike, ali teško je to sam raditi i zato sam se odlučila da idem na neki program gdje mogu nešto napraviti za dušu i tijelo i to sam našla u hotelu Medena. Super. A Breka, recimo, jesi se osjećala gladnom, iscrpljenom, puno ljudi je mišljenja, ako pijemo sokove ćemo biti iscrpljeni, gladni. Kako je s tvoje strane bilo koliko puta? Kakva glad, nikakva glad, nisam se osjećala uopće gladna, koji puta bi čak i zaboravila da je vrijeme ručka, ručak je bio samo juha, voda u kojoj se kuhalo povrće i iscijeđeni sok. Puno sam energije, dobila sam kondiciju puno više nego što sam htjela. Moje čestitke vama i kompletnom programu. Bila sam na nekoliko programa postenja i retrita i ne zato što sada tu pričam s vama, ali definitivno ovaj odskače po kvaliteti od ostalih. A šta bi rekla, zašto je ovaj program posebni nego drugi programi? Zašto je posebni? Sad o tome bih mogla možda malo više pričati. Ja mogu samo reći koliko se ja osjećam puno više energije unutar sebe, zadovoljna s time da nisam bila iscrpljena niti za sat vremena. S time da se zna da se tri puta na dan vježbalo, od toga dva puta u prirodi. O kilama neću pričati jer ono kila niti nisu toliko bitne koliko je taj osjećaj dobrog osjećanja i dobre kondicije kvaliteta na to. Sada, kako komparirati sa drugim postenjima i ostali postenja su dobra, tako da bila sam isto na postenjima sa sokovima i ma ne znam, ovo me se osjeća bolje, da li je to more, nemam pojma. Dobro, ostat ćemo, bolje se osjećate, okej. Daj mi reci još, reka si da ti kila nisu važne, ali svejedno za informacije, 8 dana, danas, koliko kila si izgubila? Nešto manje od 3 kile. 8 dana, super. Znači, pridobila na kondiciji. Ma to mi je najvažnije, pridobila sam na kondiciji, a nije samo to. Ujutro kad se ja pogledam, kad se skinem pidžamu i nema trbuha. Mislim, to je osjećaj ono, njac. Dobro, super, ja se nadam da ćemo se još vidjeti na programu i hvala vam.